samo do kraja ovog mjeseca na ovakvim mjestima oslobodili. Znači, prošli tjedan smo pokazivali primjerice u Vesničko 87 parkirnih mjesta. Danas ovdje u Novakoj prezentiramo oslobađanje koje će se dogoditi sljedeći tjedan najkasnije 17 parkirnih mjesta. Znači, to je 100. Do kraja mjeseca će biti 300. 300 parkirnih mjesta vam je pola podzemne garaže u Pačevoj ulici. Znači, ona je otprilike, ok, malo manje od pola, 800 parkirnih mjesta, a ovdje će biti 300 parkirnih mjesta koji se oslobađaju i moći koristiti građani. To kao da smo izgradili novu garažu. Znači, s druge strane, sve ove druge mjere, povećanje, pa vidjeli ste isto tako na broju ugostiteljskih, na broju parkirnih mjesta koji su koristili ugostitelji. Samo u godinu dana je 130 parkirnih mjesta koje su koristili za terase vraćeno za parkiranje. Znači, sa svim tim mjerama, plus situacijom da ljudi, neki koji ne žive u centru grada imaju povlaštenu parkirnu kartu, nemaju ni prebivalište ni boravište, ali su vlasnici nekretnine u centru grada, njih čak 580 više neće moći koristiti povlaštenu parkirnu kartu. Znači, to su sve mjere kako će doista stanari zapravo imati lakšu mogućnost naći parkiranje i doista će se parkinzi koristiti za građane. I ono što mi je najbitnije u ovoj cijeloj priči je da nastavljamo uvoditi reda. Kao što smo uvodili reda u financijskom neredu u gradu, kao što smo imali situaciju potpuno neodrživo sa roditeljima odgojiteljima, pošto uvodimo reda u smislu da i gradimo centar za gospodarenje otpadom kako bi se konačno zatvorio Jakuševec, kao što uvodimo reda u situaciju da je bilo tisuće neupisane djece u dječjim vrtićima, tako isto tako uvodimo reda u parkiranju. Jer je ova situacija, ponovit ću još jednom, da je 5000 parkirnih mjesta manje nego izdanih povlaštenih parkirnih karata neodrživo. I to se valjda svi slažemo. Izvolite.